Posljednje pitanje, sestra pita oko nje, kada klanja hoda dijete koji na sebi ima pampers, znači ima pempas, koji nekada može u sebi imati nečistoću ili ne, ali znači dijete hoda oko te svoje majke prilikom namaza, da li to ima veze sa njenim namazom, nema nikakve veze, znači bitno je da je naše tijelo čisto, da je naša odjeća čista, mjesto gdje mi klanjamo da je čisto, to što oko nas naiđe dijete pa nas možda i dotakne svojim tijelom, nema nikakve smetnje, jer iako ima ta nečistoća, ona je zaštićena i znači nije, hajde da kažemo, dostupna nama i našem tijelu, nije znači, ne daj Bože, prosuta, tako da sve dok je to unutar pempasa, ako Bog da, to nema veze sa našim namazom.